Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Sve veći broj naknada koje banke naplaćuju korisnicima. Samo vođenje osnovnih tekućih računa ili pakete, vlasnike računa stajaće i do 1200 kuna. Na popisu je standardnih 10 do 20 naknada koje naplaćuju. No na temelju čega banke dižu iznose naknada i uvode nove? Odgovori obično idu u smjeru toga da su im povećani troškovi ulaganja ili pak slijede tržište i konkurenciju. Više o tome doznajte u emisiji. I ovo su naše priče. Hoće li nekretninski balon puknuti u ovoj godini i je li ulaganje u nekretnine isplativo? Uvoz jabuka raste, etikete i deklaracije nepouzdane su. Kako prepoznati domaći proizvod? U Danskoj i Austriji manje od polovine stanovnika živi u stanovima i kućama koji su u njihovu posjedu. U Hrvatskoj, baš kao i u Mađarskoj, građani daju prednost vlasništvu. Čak 91% građana živi u vlastitoj nekretnini. Dodatan pritisak na cijene uz ostalo izazvalo je poskupljenje građevnog materijala, ali i činjenica da je u nas najpopularniji način ulaganja kupnja nekretnine. Situaciju dodatno otežavaju stranci koji su lani kupili trećinu stanova na našem tržištu. Ni korona kriza pa ni potres nisu zaustavili rast cijena stanova u Hrvatskoj. U prošloj godini u prosjeku su rasle 6% u odnosu na 2020. Prvobitni scenariji su bili kad je počela korona da će se dogoditi kolaps kao 2008. 2009. kad smo imali zadnju krizu, ali su sad vlade odreagirale malo drugačije. Znači štampali su novac, odnosno pomogli su gospodarstvu, tako da je u sustavu, rekao bih, upumpano puno novca koji na neki način je smanjio vrijednost tog istog novca i to sad vidimo kroz inflaciju. Rasle su cijene svega, građevinskog materijala čak 30%, zemljišta, poskupjela je i radna snaga. Rasla je cijena novogradnje, ali i starogradnje. Osobito su na cijeni stanovi koji su dobro protupotresno izgrađeni. Kupci su se usmjerili recimo da kupuju posebno one stanove u naseljima koji su izgrađeni 80-ih godina, koji su kvalitetno urbanistički napravljeni. S obzirom da novogradnje nema dovoljno, onda automatski i cijenama starih nekretnina cijene rastu. U Hrvatskoj se godišnje izgradi 11.000 stanova, od toga u Zagrebu 4.000. Gradnje velikih naselja nema, kao ni novih urbanističkih planova. Posebno je po tome poznat grad Beč koji svake godine 10.000 stanova izgradi kako bi smirio potražnju, odnosno zadovoljio potražnju i smirio rast cijena. To se u gradu Zagrebu ne događa. Grad Zagreb je zapravo tu najveći pokretač toga rasta cijena. Cijene u gradu Zagrebu, iako i Split isto tako nema dovoljno stanova i Rijeka. Još jedan razlog povećane potražnje za stanovima. Odavno je kupnja nekretnine u Hrvatskoj prihvaćena kao najbolji oblik štednje. Ono što je bitno, a to je da su kamate na štednju u ovom trenutku jako niske ili ih nema i puno se ljudi odlučuje prebaciti svoj novac iz banaka gdje sad se vidi inflacija ima svoj utjecaj, a nemaju kamatu, u nekretnine koje ipak rastu i u isto vrijeme donose neki prinos. Ti stanovi su mahom nenastanjeni, odnosno većina stanova koji se kupuju sada su nenastanjeni i zapravo su kupljeni zbog ovih razloga koje sam govorio, smještanja viškova koje neka kućanstva u Hrvatskoj imaju u sigurnu zonu nekretnina. Trećinu prodanih stanova kupili su stranci. Ponovo su autodestinacije najinteresantnije. Naša prednost je što smo blizu Zapadne Europe, odnosno što bi rekao da smo najbliže more i Austriji i Njemačkoj, Sloveniji da ne pričamo. I jednostavno veliki broj kupaca, odnosno što ono što statistika pokazuje, 30% svih kupoprodaja u Hrvatskoj rade stranci. Domaći kupci koji nemaju ušteđevinu trpe posljedice svih tih trendova. Jedino što im ide na ruku, niske su kamatne stope na kredite. Broj stambenih kredita i dalje raste. Pri tome je važno naglasiti da stambeni krediti rastu po nešto brže, odnosno većoj stopi u odnosu na gotovinske kredite. Međutim, s druge strane, ako se pogledaju novi plasmani građanima, odnosno novi krediti koji su ove godine plasirani građanima, oni rastu po stopi otprilike od 9%, pri čemu gotovinski krediti rastu nešto više u odnosu na stambene kredite. No postoje naznake da se razdoblje niskih kamatnih stopa približava svom kraju. S obzirom da je došlo do inflacije,
da li će kamata na kredite i dalje biti tako niska i ukoliko bi se ona korigirala, onda bi tu moglo doći do usporenja tog rasta cijena. Prema trenutačnim predviđanjima naših analitičara, niti u 2022. godini se ne očekuje ili ne može očekivati neki uzlazni trend kamatnih stopa. Prije se govori o nekakvoj stabilizaciji ili eventualnom zaustavljanju pada tog dugogodišnjeg silaznog trenda. Što će se događati s valutama? Da li će doći do inflacije? Da li će doći do devalvacije? Zaista je nemoguće predvidjeti na dugi rok što će se događati. Jer kredit na 20 ili 30 godina nosi u sebi niz neizvjesnosti. Sve dok ima novca, bilo onog u čarapi ili jeftinog posuđenog, mogu se očekivati velika potražnja i pritisak na rast cijena. Prosječna cijena četvornog metra kreće se od 1600 do 5000 eura, no ona varira ovisno o lokaciji i godini izgradnje. Red veličina bi bio da bi trebalo biti vrijednost kvadratnog metra stana negdje oko 2000 eura u vrh glave, prosječna, govorimo o prosječnoj cijeni. Ovo sve što je iznad toga, to je nerealno. Za četvorni metar stana radi se u prosjeku 2,5 mjeseca, no nije tako u cijeloj Hrvatskoj. U raseljenoj Slavoniji kuća na prodaju ima na pretek, a kupaca nema. Prodaju se u bescjenje. Za desetak četvornih metara stana u Zagrebu ili Splitu, u Slavoniji se može dobiti cijela kuća s imanjem. U studiju pozdravljam Vedranu Likan, konzultanticu za nekretnine. Dobrodošli. Hvala. Evo već 2 godine rastu cijene nekretnina. Hoće li ova godina biti ključna, odnosno hoće li rast cijena stati ili ipak ne? Pa svi tržišni fundamenti upućuju na to da još nemamo osnovu za to. Naravno, tu je inflacija, tu je i dalje nestabiliziran rast troškova inputa, dakle od radne snage do svih elemenata, odnosno materijala koji su u novogradnji bitni i potrebni. Tako da zaočekivati je da ćemo još jedno vrijeme pratiti taj trend rasta. Ono što bismo voljeli vidjeti na tržištu da se dogodi jedna disrupcija koja će imati pozitivan efekt, a to je u stvari jedan veći development koji je više fokusiran na segment tržišta koji je u srednjoj cjenovnoj kategoriji. Mi danas vidimo u stvari ponudu koja po svojoj definiciji stanova pripada u srednju kategoriju, dakle cilja srednje stanovništvo, a u stvari nudi stanove po cijeni koja odgovara toj višljoj kategoriji primanja. Veliki je nesrazmjer između cijene kvadrata u ovom trenutku i raspoloživog dohotka, odnosno dohotka na razini stanovništva, i to dugoročno sigurno nije održivi model. Ova godina, kažu, je godina velike inflacije. Je li onda ovo pravi trenutak za kupnju nekretnine, odnosno mnogi žele štedjeti na taj način? Pa sigurno je pravi trenutak za kupnju nekretnine u vidu investicije. Iz razloga što svi znamo i vidjeli smo to u drugim europskim zemljama netom prije eura. Dakle, to je vrijeme prilike i u stvari zaočekivati je i zbog inflacije, ali i zbog drugih pokazatelja da ćemo vidjeti porast cijena, isto kako i ćemo vidjeti i svjedočiti i porastu samog dohotka. Ukoliko gledamo nekretnine, pa onda i rezidencijalne stambene nekretnine, kao investiciju, ukoliko ju sagledavamo na način da ona s vremenom održava ili idealno povećava svoju vrijednost, onda možemo govoriti o tome da je pravo vrijeme za kupiti stambenu nekretninu. Kod nas je veliki problem takozvana kategorizacija stanova. Mi evo na tržištu imamo stanove koji su stari više od 50 godina, stanove koji su stari 5 godina, novogradnja, a cijena je tu negdje. Sami prodavatelji vide da je susjed u novogradnji prodao za određenu cijenu, pa onda stavljaju vezano za mikrolokaciju istu cijenu i na svoju nekretninu, dok se nekretnine itekako razlikuju. Trend je takav na tržištu da jednostavno i stanovništvo, prodavatelji kao i kupci, moraju posegnuti za informacijama, izgraditi na neki način svoje financijsko znanje, financijsku pismenost. Jesu dostupni krediti, oni su i dalje vrlo povoljni. Vidjet ćemo kako će se uslijed inflacije i drugih ekonomskih kretanja te kategorije kretati. Ali u svakom scenariju treba osvijestiti prodavatelje da svaka nekretnina ne može imati istu cijenu. Ono što želim napomenuti, što mnogi moje kolege koje se bave kupoprodajom i posredovanjem na stambenim nekretninama ističu, i dalje je prosječna cijena
negdje oko 2300 eura, dok u stvari najviše vidimo i čitamo o nekretninama koje spadaju u kategoriju 3,5, 4, pa neke čak 6000 eura ako govorimo o Zagrebu. Naravno, obala, ovdje ima još veće ekstreme. Često se obraćamo agencijama za pomoć, sve ih je više. Kome vjerovati, što agencija mora imati, tko treba platiti proviziju, kupac, onaj koji prodaje. Često se tu susrećemo sa problemima kad potpišemo ugovore. Svakako treba pratiti informacije na stranicama Hrvatske gospodarske komore zato što su svi ovlašteni agenti tamo registrirani. Agent mora imati položeni ispit za posredovanje i naravno da bi položio taj ispit upravo se mora sa ovim regulativama i regulama koje ste spomenuli i sam upoznati i njima vladati. Zakon je vezano za samoplaćanje naknade, vrlo fleksibilan, dakle postoji mogućnost da se agent naplati i od strane prodavatelja i od strane kupca. Ne postoji gornja granica, dakle sve opet ovisi o zakonu i ponude i potražnje, odnosno samog interesa na jednoj odnosno drugoj strani, ali ono što je isto tako bitno napomenuti, i sami kupci su puno više educirani, puno su na neki način informirani, sami znaju što traže. Jedino što ovdje može nekako prelomiti u tom odnosu bilo kupnje ili odnosa sa agentom je ta neka emotivna odluka o kupnji i taj pritisak da će nekretnina preko noći nestati ili biti prodana nekom drugom. Da se vratim na vaše pitanje vezano za sam odnos, vrlo je važno prije obilaska nekretnine postaviti pitanje agentu koje su moje obaveze prema vama, jer često vidimo momente iznenađenja da kada se dođe na sam obilazak, odjedanput dolazi pred potencijalnog kupca nekakav papir koji mora pročitati. Naravno, svi smo u nekakvoj gužvi i žurbi, potpisujemo bez da čitamo. Dakle, prvenstveno pripremljenost, hladna glava, informiranost i educiranost u tom odnosu je izrazito bitna. Koliko gotovina, a evo informacije kažu da mnogi kupuju gotovinom stanove, može rušiti cijenu? Pa u principu ne vidimo taj efekt iz razloga što svi znamo da je jako velika akumulirana štednja na bankama i jako se puno raspolaže sa gotovinom akumuliranom kroz protekli period. Dodatno, zbog prelaska na euro, ljudi će još više vaditi svoju gotovinu bez obzira da li iz jastučnice ili sa samih računa banaka na štednji. U stvari, gotovina više utječe na pregovaračku moć, utječe na dinamiku same kupoprodaje i na neki način, kao i uvijek, gotovina je kralj i čini razliku, sigurno da čini razliku u samim transakcijama. Gospođo Olikan, hvala vam što ste bili gošća Potrošačkog koda. Hvala vama. U moru različitih pristojbi koji nas svakodnevno pritišu, možda je najteže nositi se s onima koji nam naplaćuju banke. Njima plaćamo sve više naknada i taj je namet uz prihod od kamata najizdašniji izvor njihovih prihoda. Banke su najavile da će iznosi naknada i u ovoj godini rasti. U većini hrvatskih banaka u protekle dvije godine porasle su neke od brojnih naknada vezanih uz vođenje računa, internetsko bankarstvo, kreditne transfere, trajne naloge, kartične usluge i podizanje novca na bankomatu. Banke su na naknadama, odnosno proviziji, u prvih 10 lanjskih mjeseci zaradile gotovo 4 milijarde kuna. To područje naknada je zaista sad postalo alternativni vid zarade banaka, a to je omogućeno preuzimanjem platnog prometa od strane banaka. Nastao jedan rašomon. HNB je to lijepo popratila izradom kalkulatora usporednog, međutim ljudi ne mogu mijenjati banke radi jedne transakcije ili radi nekakve sporedne stvari koja se rijetko pojavljuje, a s druge strane imamo svi i masu blokiranih koji imaju se otvorene zaštićene račune. Rast naknada nije izoliran hrvatski slučaj. Europsko nadzorno tijelo za bankarstvo EBA istražuje utemeljenost povećanja nekih bankarskih naknada u Europskoj uniji. EBA razmišlja o novoj regulativi kojom bi se strože kontrolirale naknade koje banke naplaćuju klijentima, možda čak i ograničile. Time bi bile obuhvaćene i banke u Hrvatskoj. Banke ostvaruju relativno visoke prihode iz tih naknada i provizija koje su vezane za kartičarsko poslovanje, a koje su
uobičajene u europskim zemljama, ali troškovi bankarskog sustava su u Hrvatskoj nešto veći nego u drugim zemljama i manja je konkurencija među bankama. Dakle, banke u Hrvatskoj nisu konkurentno tržište, to tržište nije visoko konkurentno, iako je izrazito visoko regulirano. Naknade su se našle na meti regulatora jer se sumnja da njihovo mijenjanje nije vezano uz neki konkretni parametar, nego ih banke u pojedinim zemljama Unije određuju arbitrarno i jednostrano. Bankovne naknade u Hrvatskoj regulira HNB. Hrvatska narodna banka po pitanju naknada provodi nadzor nad poslovanjem kreditnih institucija u smislu nadzora informiranosti potrošača u skladu sa pozitivnim propisima Republike Hrvatske i jesu li te zakonom propisane informacije dane potrošačima na transparentan i pravovremeni način. Mi smo zapravo stvorili regulatorni okvir koji je vrlo skup. Banke doista imaju visoke troškove, regulatorne troškove, ali banke su oligopol. U Hrvatskoj zapravo dominira nekoliko velikih banaka koje zapravo nemaju veliku konkurenciju. Vrste i visina naknada za sve bankarske usluge javno su dostupne, ali zbog neujednačenosti usluga nije ih lako uspoređivati. Snalaženje i usporedbu olakšava HNB-o preglednik. A banke se ponaša onako kako im regulator, a to je HNB, dozvoli. Prema tome, u uvjetima realne konkurencije, što se u zapadnom dijelu Europe itekako vidi, se takve stvari ne rade, jer se radi takvih naknada gube klijenti. Trend rasta naknada povezanih s bankarskim proizvodima i uslugama prisutan je ne samo u Hrvatskoj, nego i u drugim članicama Unije. Na klijentu je da prihvati usluge banke koje mu najviše financijski odgovaraju, poručuju iz HNB-a. Kada razmišljamo o odluci o povećanju naknada, svakako vodimo računa o tržišnim okolnostima, našoj konkurentskoj poziciji na tržištu, ali isto tako da eventualno povećanje bude utemeljeno na stvarnim troškovima, odnosno povećanju troškova poslovanja, odnosno na određenom unapređenju naših proizvoda i usluga. Nažalost, u pojedinim situacijama naknade moraju rasti, ali vodimo računa da isto tako u tom pogledu balansiramo između interesa samih klijenata, interesa banke i naravno tržišnih okolnosti koje također uvjetuju takva kretanja. Osim što su im izvor prihoda, naknade su važan instrument kojim banke utječu na navike potrošača. Tako uvođenjem naknade za podizanje gotovine i kreditne transfere u poslovnici nastoje poticati klijente da se više koriste bankomatima i bezgotovinskim oblicima plaćanja. Banke su pak najavile da će naknade i u ovoj godini rasti. Jedna od tih naknada su i naknade za vođenje računa umirovljenika koja će porasti za 1 kunu. Međutim, bitno je napomenuti da naknada za vođenje računa za umirovljenike se nije dirala dugi niz godina i nakon ovog povećanja bit će i dalje jedna od najkonkurentnijih na samom tržištu. Nakon uvođenja eura proširit će se tržište bankarskih usluga, odnosno građanima će biti dostupno više bankarskih institucija, uključujući one virtualne kojima klijenti plaćaju najmanje naknada. Tako da će naši građani moći birati banke u drugim zemljama poput Austrije, Italije ili virtualne banke kakve već ima u europodručju koliko želite i tražit će one banke koje imaju niže kamatne stope, dakle povećat će se konkurencija na hrvatskom bankarskom tržištu i to je dobro i za banke i za potrošače. Banke će se isto tako morati reorganizirati, odgovoriti na tu novu situaciju koja će nastati ulaskom u europodručje i nadamo se da će od toga imati koristi svi. Unatoč najavljenoj reorganizaciji, banke će i dalje na naknadama ubirati dosta novca i od toga neće olako odustati. Ne iznenađuje stoga što unatoč najavi strože regulative, broj nejasnih, ali dobro upakiranih naknada i dalje raste. Agencija za zaštitu osobnih podataka upozorava građane da ne nasjedaju na prevare na Facebooku, gdje se objavljuju lažne nagradne igre. Tako prevaranti na lažnom Škodinu profilu pozivaju korisnike da sudjeluju u nagradnoj igri u kojoj dijele poklon pakete vrijedne desetke tisuća kuna. Uvjet je da korisnik lajka i podijeli objavu i registrira se na stranici preko kojemu se kradu osobni podaci. Evo još nekih vijesti. Maloprodajne cijene hrane i pića u Hrvatskoj približile su se prosječnima u Europskoj uniji. Kod nas su trgovačke marže često više nego u zapadnim trgovačkim lancima, a slično i s telekomunikacijskim uslugama.
Što je zemlja siromašnija, njezini građani usmjeravaju više svojih prihoda za podmirenje osnovnih egzistencijalnih potreba, pa tako, navodi Eurostat, vrijednost izdatka za hranu najsiromašnije Rumunjske iznosi oko 15% rumunjskog BDP-a. Ali odmah nakon Rumunjske je Hrvatska s udjelom od 14%, što je dva puta veći udio od prosjeka Europske unije. Sezona grijanja već traje, a mnogi pokušavaju štedjeti na grijanju. Prvi od problema koji se često zanemaruje jest propuštanje zraka. Naime, nerijetko se primjerice na prozorima ili vratima potkradu nevidljive rupe kroz koje ulazi hladni zrak. Majstori preporučuju da koristite jastuke za prozorske klupice ili je nužno silikonirati sporno mjesto koje propušta zrak. Toplina će duže trajati ako imate spuštene zastore i roletne preko noći. To će smanjiti gubitak topline do čak 10%. Važna stavka pri grijanju doma jest razmještaj namještaja. Provjerite zaklanja li neki komad namještaja vaše radijatore, jer to smanjuje njihov toplinski učinak. Prosječna temperatura u dnevnoj sobi trebala bi biti između 20 i 22 stupnja. EU namjerava uvesti ograničenja za korištenje zdravstvenih i prehrambenih reklamnih tvrdnje. Riječ je o manipulacijama koje potrošača uvjeravaju da kupuje zdrave proizvode, no stvarnost je vrlo drugačija. Tvrdnje poput dobar za kosti, čuva probavu će se moći koristiti samo ako proizvod sadržajem ne prelazi propisima određene količine šećera, nezdravih masti i soli sukladno kategoriji proizvoda. Prehrambene reklamne tvrdnje poput sadrži vitamine i minerale ili visoki udio vlakana će se moći koristiti samo ako na jednak način bude označen i visok sadržaj potencijalno nezdravih sastojaka. Unatoč domaćoj proizvodnji, uvoz jabuka i dalje je velik. Kupcima je teško procijeniti što kupuju. Jabuku iz uvoza koja je mjesecima bila u hladnjači ili ovo sezonsku domaću. Obratite pozornost na petiljku jabuke. Ako je jabuka dugo stajala, što je čest slučaj s onom uvoznom, tada je petiljka tamno smeđa i suha, lako otpada. Dok ju je na svježem voću, gotovo nemoguće otrgnuti. Spasio je Željko Ledinski na Bilogori veći dio svog uroda od mraza, mukotrpnom i nejeftinom zaštitom. No sada se pita kako spasiti domaće tržište od poplave uvoznih jabuka. Zadnji čak već mjesec i po dana je vidljivo da se prazne skladišta po Europi, posebno u Poljskoj, i da veći dio te robe završava kod nas, gdje je ta roba, znači, je stara više od godinu dana i ona po svojoj cijeni daje konkurenciju u domaćoj svježoj robi. I na taj način se snižava i naša cijena. I Antun Rukavina, koji privodi kraju berbu na oko 15 hektara, kaže da je uvoznih prošlogodišnjih jabuka sve više na policama. To je kod nas uobičajeno, znači da nam dolazi jabuka iz drugih zemalja koja je ostala u hladnjačama i koja je, znači, godin dana stara. Vama ruši cijenu? Normalno da nam ruši cijenu, zato što su, to je dumping cijene su njihove. Proizvođači se žale na prekomjerni uvoz, a prema podacima u 8. mjeseci već uvezli gotovo 13.585 tona jabuka, što je više nego cijele prošle godine. Neki kupci ne prepoznaju razliku, zato, kažu proizvođači, treba paziti gdje se i što kupuje. Bilo bi dobro, znači, ili kupnja od poznatih kupaca ili, znači, u trgovačkim lancima sad imamo oznaku dokazane kvalitete, na primjer PZ jabuka, to smo dobili certifikat ove godine. Moja sugestija je svakako da naši građani kupuju kod provjerenih proizvođača iz svog okruženja za koje znaju da imaju proizvodnju jabuka, za koje mogu sutra doći reklamirati ako nešto nije sa jabukom u redu. A u lancima ako kupuju, svakako bi sugerirao da kupuju robu koja ima certifikat, dokazana kvaliteta Hrvatska, koja ima markicu. Na svakoj jabuci mora biti markica, dokazana kvaliteta. Takva markica, kaže, jamči da jabuka ima sve potrebne certifikate, među kojima neki Global Gap. Guliti koru ili ne kod svježe jabuke, kod jabuke stare godinu dana? Mislim da guljenje kore nije potrebno, s obzirom da jabuka ima najviše vitamina u kori. Potrebno je samo oprati. No, ono što smo imali ove godine, što smo našli na tržištu, da je uvozna jabuka iz Poljske imala nedozvoljene supstance, za takvu jabuku nisam siguran da je dovoljno da se može i oprati to kad se pronađe u samoj biljci nedozvoljene supstance. Na potezu su naši inspektori koji bi trebali utvrditi ko su ti koji
uvoze jabuku koje krivo deklariraju. Je li jabuka svježa ili prošlogodišnja i sladnjače, kaže najbolje provjeriti na peteljci. Jabuka koja je ubrana ove sezone, ona ima potpuno zelenu peteljku, što je vidljivo, jel? Možete slobodno pokušati iščupati, ona se ne da istrgnuti van i vidi se na samom kličku da je to ubrana neki dan. Jel? Dok jabuka koja je ubrana prije godinu dana, ona je suha i ona peteljka sama otpada. Stajanjem jabuke ne samo da gube okus, nego i nutritivnu vrijednost, pa svakako valja kod kupnje provjeriti svježinu. Često je presudna i svijest kupaca koji primjerice u nekim zemljama neće posegnuti za uvoznim proizvodima sve dok ima domaćih. Poštovani gledatelji, budite uz potrošački kod i iduće subote. Do tada nam se javljajte sa svojim potrošačkim pričama. Doviđenja!